Lijep pozdrav poštovani gledatelji na početku tjednika Kronike Velike Gorice. Ostanite s nama, evo što donosimo. U Velikoj Gorici naveliko se obnavljaju fasade višestambenih zgrada. Za godinu i pol dana bit će energetski obnovljeno 16 zgrada, a u planu je obnova još 20. Čekaju se samo novi natječaji. Gotovo 3.500 građana Velike Gorice imat će poboljšane uvjete života u svojim stanovima zahvaljujući energetskoj obnovi njihovih zgrada. Do sada ih je obnovljeno 8, a među njima i Velikogorički neboder. Ukupno će se obnoviti 16 zgrada, odnosno 1600 stanova kojima upravlja gradsko stambeno gospodarstvo. A ukupna vrijednost investicije na 16 velikogoričkih stambenih zgrada koje su pod upravom GSG-a, jer ima još nekih koji nisu pod upravom GSG-a, je oko 60 milijuna kuna, točnije 60 milijuna 852 tisuće, a od toga je, što je također veliki uspjeh, iz Europskog fonda za regionalni razvoj sufinanciran iznos od 32 milijuna 657 tisuća, što je dakle jako dobro i povoljno. Stanari čije su zgrade već obnovljene, benefit projekta osjetili su u vlastitom džepu jer su im računi za grijanje niži. Očekivane uštede su, navode u GSG-u, i do 77%. Do sada smo naišli na pozitivne reakcije građana, ali i ostalih interesnih skupina. Građani su tek nakon završetka radova i dolaskom prvih računa shvatili prednosti ovih naših akcija. Topli dom, niži računi i vrednija nekretnina neke su od najznačajnijih benefita ovog projekta koji se zapravo ostvaruje samim stanarima Velike Gorice. Nastavljamo i dalje s radovima te s uzbuđenjem čekamo finalne rezultate kroz skoro razdoblje. Novi natječaj očekuje se početkom 2018. godine, toga se priprema dokumentacija za obnovu još 20 zgrada. To isto kao bitna informacija građanima Velike Gorice, da ćemo budno pratiti same natječaje, aplicirati na i prekogranične suradnje ili nešto slično, samo da ostvarimo ove benefite za naše građane koji su se pokazali izuzetno jako dobri. Uskoro će početi obnova i najveće stambene zgrade u Velikoj Gorici, u ulici Slavka Kolara od 19 do 27. Njezinom obnovom energetski učinkovitija bit će 3 poslovna prostora i 258 stanova. U ponedjeljak je svečano obilježena 26. godišnjica osnutka Velikogoričke 153. brigade Hrvatske vojske. U znak sjećanja na sve poginule pripadnike brigade i udruge branitelja Hrvatske vojske odana im je počast polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomenicima u Velikoj Gorici i Velikoj Buni. Emotivni su to dani za sve branitelje njihove obitelji kada se prisjećaju svoje žrtve u Domovinskom ratu. Kroz 153. brigadu prošlo je 5689 branitelja, poginula su 72, a ranjena su 452 pripadnika brigade. To je gotovo 6000 različitih ratnih puteva i priča. Svoju nam je ispričao Ivan Skrbin, pripadnik Goričke brigade koji se prisjetio prvih dana na bojištu u Pokupskom. Kad smo došli nismo znali, neprijatelj baca granate na Pokupsko, ono, mi smo bili kao heroji, mi smo, znaš, šta ono, ne znam, dok nije granata pala nam, pa nam je kamion sav nastradao, onda smo tek shvatili gdje smo, šta se događa to. Evo, bilo je, nažalost, tih trenutaka, ali bilo je i veseli. Iza toga smo, meni je baš bio rođendan, 29.10. Donesao sam piće, niko nije od straha taj dan mogao ništa popiti. Ali smo se mi nastavili družiti, opet smo slavili, bilo je lijepih stvarno trenutaka i proslavili smo svaki neki rođendan, svaki neki imendan, jer je bilo baš to vrijeme kad ima stvarno događanja. U
obitelj, prijatelji, suborci prisjetili su se poginulih branitelja i odali im počast polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća na spomenicima u Velikoj Gorici i Velikoj Buni u vojarni Satnik Josip Zidar. Sada i na času smrti naše, amen. Na obilježavanju su, kao i prijašnjih godina, sudjelovali učenici četvrtih razreda osnovnih škola iz Velike Gorice i općina Kravarsko, Pokupsko i Orle. Obišli su eksponate u spomen parku, a potom su se uputili u Pokupsko, gdje su kod Zemunice osmatračnice izveli prigodan program na središnjoj svečanosti. Obraćajući se najmlađima, izaslanik predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, Drago Horvat, rekao je da svi trebaju biti ponosni na hrvatske branitelje. Učenicima se obratio i izaslanik hrvatskih branitelja general Josip Lucić, rekavši da su branitelji sretni jer današnja djeca odrastaju u miru. Svim pripadnicima Velikogoričke 153. brigade na njihovom doprinosu u Domovinskom ratu zahvalio je i umirovljeni načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, general zbora Drago Lovrić. 153. brigada Hrvatske vojske je jedna od postrojbi Hrvatske vojske koja se sigurno može mjeriti sa gardijskim brigadama, jer takav ratni put teško koja pričuna postrojba Hrvatske vojske ima. Taj ratni put 153. brigade kreće se odavde od Pokupskog preko Banovine do zapadne i istočne Slavonije, Posavine pa sve do Dubrovnika. Gledajući to od Županje pa do Dubrovnika, 153. brigada se svugdje borila i bila je uvijek spremna dati svoj maksimalan doprinos da bi obranila Republiku Hrvatsku. Želimo da mladi naraštaj, mlade generacije ostave dojam i da znaju kako se branila naša hrvatska domovina i da se nikada ne zaboravi. Načelnik općine Pokupsko Božidar Škrinjarić prisjetio se kako je rat 1991. godine iznenadio sve stanovnike Pokupskog. Istaknuo je kako je svaka generacija prošla kroz rat te izrazio nadu i želju da novi naraštaj takve strahote nikada ne dožive. Pripadnici 153. brigade dali su svoje živote u obrani domovine. Bili su na gotovo svim ratištima u Hrvatskoj od Županje do Dubrovnika, a borili su se i u Bosni i Hercegovini. Povodom proslave 26. godišnjice osnutka 153. Velikogoričke brigade predstavljena je i knjiga katalog autora Ivana Mišerića. Knjiga je edukativnog karaktera i cilju je promicanje istine o ratnom putu velikogoričkih branitelja. Spomen park 153. brigade HV Velika Gorica, projekt na kojem je autor, počasni predsjednik Velikogoričke udruge pripadnika 153. brigade Ivan Mišerić radio godinama. Uz pomoć urednika Aleksandra Božića, koji je grafički oblikovao knjigu, to je i realizirao. Za obradu fotografija zaslužna je Barica Božić. Jedan zaokruženi, uspješni projekt koji kao služi i kao knjiga i kao katalog, dakle vodič kroz spomen park i kao jedan ratni pregled malog ratnog muzeja, i taj spomen park će biti i mjesto odavanja pijeteta braniteljima iz Turopolja, ali iz cijele Hrvatske. Može biti, vjerojatno će biti i nezaobilazni turistički punkt. Dakle, projekat koji ima više značenje, sjajno ga je osmislio arhitekt Ivica Leder. Knjiga se sastoji od 100 stranica, tvrdog je uveza te edukativnog karaktera. Ima unutra i ratni put 153. brigade, kratko, dakle, da bude novim mladim ljudima, novim školskim generacijama na diku i ponos i na informaciju što se zapravo događalo, jer kao što je Ivan Mišerić Pevi istaknuo, prvi zadatak udruge pripadnika 153. brigade i promicanje istine o domovinskom ratu i o 153. brigadi Velika Gorica.
Iza ovih projekata stoji grad Velika Gorica, koji je dao financijska sredstva. Na ovaj način prisjećamo se svih onih ljudi koji su dali svoj obol, koji su dali doprinos u stvaranju samostalne, neovisne Republike Hrvatske, a posebno se prisjećamo svih onih koji su dali najvrijednije za našu domovinu, a to je svoje živote. Grad Velika Gorica ima izuzetno kvalitetnu i dobru suradnju sa svim braniteljskim udrugama i grad Velika Gorica u svim projektima koje dođu pred nas od braniteljskih udruga uvijek učestvuje sa financijskim sredstvima i pomaže u okviru svojih mogućnosti. Cjelokupni projekt bit će gotov kada se izgradi spomen dom Velikogoričke brigade kao dio spomen parka. Služit će za edukacije, prodaju filmova i knjiga te postavu oružja koje se koristilo u Domovinskom ratu. U Centru za odgoj i obrazovanje u sklopu specijalne olimpijade održan je treći međužupanijski malonogometni turnir za djecu s intelektualnim poteškoćama. Na cjelodnevno druženje u Goricu došli su sportaši iz 5 županija. 70 sportaša iz 5 županija sudjelovalo je na jednodnevnom nogometnom turniru održanom u Goričkom centru za odgoj i obrazovanje. Ovaj turnir dio je specijalne olimpijade koji djeci s intelektualnim poteškoćama omogućuje da pokažu svoje sportske vještine. Djeca jako vole sport, vole ples, vole glazbu i sve sadržaje nastojimo nekako provesti kroz to, jer najbolje reagiraju i kroz prost, i kroz glazbu, i kroz ples, a oni vam se vesele, vole nastupati, vole pokazati što su naučili, vole da ih se vidi, da im se plješće, tako da sa velikom radošću oni sve to rade. A i naši onda odgajatelji, učitelji se vesele isto skupa s njima. Mali sportaši nisu krili sreću i uzbuđenje, a da su se njihovi gotovo svakodnevni treninzi isplatili, dokaz su brojni golovi. Natjecatelje su vjerno i glasno bodrili njihovi prijatelji i kolege. Nogomet se ponovno pokazao kao dobar način da se djecu s intelektualnim poteškoćama aktivno i što ravnopravnije uključi u sportske aktivnosti. Turniru je nazočio i zamjenik gradonačelnika koji je sportašima podijelio nogometne lopte. Ovo je treći međužupanijski turnir u našem gradu gdje osobito kao i uvijek želimo pokazati senzibilitet i osjećaj prema djeci kojima je to najpotrebnije i uistinu ako nekome moramo pomoći, onda su to ova djeca koja na današnji dan puni energije, veselja i radosti čekaju i iščekuju ovo natjecanje gdje sportom nadilaze sve barijere koje u životu su im nažalost postavljene, a mi u gradu ćemo se truditi kao što smo i do sada uvijek podržati i olakšati im njihov razvoj i životni put. Aktivnosti Centra za odgoj i obrazovanje nastavljaju se već sljedeći tjedan. Imamo dan kruha i zahvalnosti za plodove zemlje, to je sljedeći petak, gdje će naš župnik blagosloviti sve ono što su naša djeca sa učiteljima, odgajateljima i roditeljima napravila. Znači kolačiće, peciva, torte, oni se tome jako vesele. Zatim za dva dana, znači 15. listopada, sudjelujemo na gastru koji se održava u Velikoj Gorici. Djeca iz centra sudjeluju i na međudržavnoj smotri u Malinskoj koja se održava povodom Dana zahvalnosti plodovima zemlje. Organiziraju i tradicionalnu priredbu za Svetog Nikolu i Božić, a sudjelovat će i na danima invalida u Zagrebu i Velikoj Gorici. Na obilježavanje Međunarodnog dana učitelja došli smo u Veleševec. Ovdje su učenici nastavnicima pripremili prigodan program. Kako je bilo na proslavi, pogledajte u nastavku. Učenici područne škole Veleševec, njih 25 pjesmama, recitacijama i kratkim igrokazima dočekali su umirovljene učitelje povodom obilježavanja Međunarodnog dana učitelja. Svaki njihov nastup nagrađen je pljeskom. Gotovo 40 učitelja članova kluba umirovljenika Školnik prisjetili su se godina kada su oni učili djecu u velikogoričkim školama, ali i statusa kojeg učitelji danas imaju u društvu. Danas je lijepo bilo prisjetiti se tih vremena i dječica su imali prekrasan nastup. Čuli smo na kraju, malo vam je glas zadrhtao kad su se uspomene neke probudile. Da, emocije. Gledajte, kad čovjek radi taj posao, onda u njemu živi, ali živi ne samo dok radi, nego to ostaje. Ostajete dio jednog sustava, odnosno jednog vremena koje si dijelili s djecom.
A možda u svem tom našem poslu je rad s tom djecom nešto što vi nigdje nećete dočekati i doživjeti da vam druga osoba s toliko iskrenosti, s toliko ljubavi, s toliko privrženosti prilazi kao što to rade djeca nama. To je zaista jedna velika nagrada, no međutim, ako mi dozvolite možda mala kritičar biti, jučer je bilo na Dnevniku gdje su nas prvenstveno prikazali kao ljude koje djeca vole kad izađu iz škole i koje nam se vraća. To je činjenica, ali nas mora voljeti društvo. A kad kažem voljeti, mislim na to da nas mora na neki način adekvatno nagraditi, a školu opremiti. Bez toga sve to ostaje samo lijepo slovo na papiru i jedna lijepa emotivna slika, ali ovim školama, ovim ljudima treba priznati njihov rad. Članovi kluba umirovljenika školnika javili su nam se i zamolili još i prošle godine da ih ugostimo i mi smo ih naravno primili. Prošle godine bili su u matičnoj školi Novo Čiče, a ove godine odlučili su posjetiti područne škole Veleševec i Vukevje. I nama je jako drago što su došli ovdje, to su umirovljenici koji su nekada radili u školama i jako im je drago kad mogu doći u neku školu, kada ih se ugosti, kada ih se primi i da se prisjete onih dana dok su oni radili u školi. Umirovljena nastavnica likovne kulture Nada Radović u mirovini je 25 godina. Na posao u Veliku Goricu putovala je iz Zagreba i to javnim prijevozom koji se nije mnogo razlikovao današnjeg. Nije bilo onda ni veza dobrih, nije bilo ni buse išao rijetko. Nekad smo navečer imali sjednice pa smo znali ostati do 11 sati navečer. Onda smo stopirali do Zagreba, možete misliti kako je to bilo i tako. Ali bilo je sve zabavno i lijepo. I tako. Onda je naša škola postala, nastala je neka fuzija, eksperiment, da bude to škola za cijelo ovo područje. I onda su svu djecu vozili busevima iz Veleševca, iz ne znam otkud sve ne, jer je bilo po 7 paralelnih razreda. Ovi mališani idu u školu izgrađenu 1932. godine. Stara zgrada uz jezero Savišće nije nimalo nalik suvremenim školama, no zato ima dušu. Iako iz godine u godinu ima sve manje učenika, skladni su i funkcioniraju kao mala složna obitelj. Kako ti je danas bilo na priredbi? Pa, super. Što ste sve radili? Puno ste tu i pjevali, recitirali? Da. Kako se zove pjesmica koju ste izveli, znaš neko? Ja jesam posavačko dijete, ima jedan razred i teče Sava. Kako je tebi kada dođeš u školu, je li ti lijepo ovdje? Da. A učiteljica kakva je? Pa isto, nekad se zna derat, tak nešto ne znamo, ali dobro. Znači strogo je, morate sve naučiti? Da. Kako je tebi danas bilo na ovoj priredbi? Evo, vidjeli smo da se ovim učiteljima sve svidjelo. Pa bilo je jako dobro, vajno, smiješno. Mm-hmm. Je ti lijepo ovdje u školu? Je, jako lijepo. Hoće li hvaliti učiteljice tako da ćeš u peti raditi? Hoće. Jako. I tako se generacije izmjenjuju. Učiteljima nedostaju učenici, a učenicima njihovi nastavnici. No lijepa sjećanja ostaju, a nova ponovno zajedno stvaraju na ovakvim proslavama. Blagdan Svetog Mihovila dan je mjesta velikogoričke Kozjače. Mještani su iskoristili sunčan i topao jesenski vikend kako bi ga dostojno proslavili. Slavlje u Kozjači trajalo je 2 dana, a bilo je ispunjeno brojnim aktivnostima. U subotu je u društvenom domu održana svečana sjednica vijeća mjesnog odbora, nakon kojeg su nastupili učenici osnovne škole Slavka Kolara te folklorni ansambl Šiljakovina. Samu proslavu uveličalo je natjecanje u tradicionalnim sportovima. Skupili smo naše drage lovce, folklor, djecu iz škole, naše smještanje tu, da se malo podružimo i da označimo taj dan. U nedjelju se održala svečana procesija i sveta misa, nakon koje se nastavilo druženje uz tamburaše. Mještani su sretni što su s njima bili i najmlađi, kojih zadnjih godina ima sve više, unatoč tome što mladi odlaze iz Hrvatske. Odlaze, dolaze. Bilo jedno vrijeme nije bilo djeca, ali hvala Bogu to se sad popravilo, ima sad puno. Ima sad u školi malo više đaka, bilo je po 2, 3, 4, 5,
hvala Bogu, sad ima malo više. Na druženje s mještanima Kozjača stigao je i zamjenik gradonačelnika Velike Gorice, Ervin Kolarec. Evo već tradicionalno povodom blagdana Svetog Mihovila, naš mjesni odbor Kozjača slavi svoj dan, pa evo koristim priliku svim mještankama i mještanima čestitat njihov dan. Moram istaknuti da imamo izuzetno kvalitetnu suradnju sa mjesnim odborom, da svi skupa i svi zajedno radimo na društvenom planu, na infrastrukturnom planu, upravo kako bi poboljšali standard građana sa ovog područja. Kozjača trenutno ima društveni dom, sportski dom, igralište i školu, a u budućnosti planiraju napraviti školsko igralište. U subotu je u Buševcu održan 15. međunarodni festival tradicijskih glazbala. Bila je to prilika za sve posjetitelje da uživo čuju zvukove lutnje, cimbala, švedskih i slovačkih gajdi, ali i tamburica i violina. Let se trudimo da kroz ovaj festival motiviramo mlade ljude da se počnu baviti sviranjem tradicijskih glazbala. Umišljamo se ili vjerujemo da smo u tome uspjeli i da smo bar nekoga u ovih 15 let zainteresirali, jer kad smo to počeli delati bila nam je osnovna namjera, budući da je bilo jako malo svirača i gajdi po Hrvatskoj, da to potaknemo. Hvala Bogu, sad ih ima već dosta i vjerujemo da bude, da je i to naš festival doprinijel tome. Festival je privukao izvođače iz cijele Europe. Na harmonici, klarinetu, violini, flauti i lutnji svoje znanje pokazala je ekipa s Cipra. Kako zvuče tamburice u Rumunjskoj odsvirali su glazbenici iz Doma kulture Klokotić. Zvuke švedskih gajdi pokazao je Šveđanin Jan Winter, dok su djevojke iz Slovačke svirale gajde, bubanj i razne puhačke instrumente. Nastupili su i domaći sastavi, trio Janči iz Bjelovara, klub Dobre vibracije iz Zagreba, ogranak seljačke sloge Buševest, sudionici seminara kao gajdaški orkestar. Nastup je zbog nedostatka novčanih sredstava otkazala ekipa iz Albanije. Ja mislim da su svi ostali nadoknadili taj dio priče svojom svirkom, svojom ljubavlju prije svega prema sviranju tradicijskih glazbala i prema toj glazbi i očuvanju običaja. I ova manifestacija i brojne kulturne manifestacije u gradu Velikoj Gorici pokazuju da smo i grad kulture. Upravo ogranak seljačke sloge radi sjajan posao kroz cijelu godinu i imaju brojna događanja i brojne manifestacije organiziraju. Ovo je jedna od tih. Drago nam je da brojne grupe dolaze iz međunarodnog plana, da dolaze iz brojnih država. Na taj način mi prezentiramo i kulturu i kulturne običaje i našeg kraja, naše Velike Gorice, naše Zagrebačke županije, ali i naše Hrvatske, a za uzvrat vjerujem da se gosti kod nas izuzetno dobro osjećaju i da im Hrvatska, ali i naša Velika Gorica uvijek ostanu u lijepom sjećanju i da se uvijek rado vraćaju. Ovaj festival, kao i svaki prije, ostat će u trajnom sjećanju, zahvaljujući tome što je svaki nastup sniman kamerom i tonski. Stoga će i ove godine biti izdan CD sa svim izvedenim pjesmama. Daje se u Institut za etnologiju i folkloristiku, daje se materijali na radio postaje, čuva se arhivama i ja vjerujem da će na taj način ostati zabilježeno, sačuvano i da će netko za možda 100 godina izvući neki od tih CD-a i reći gle pa ovak se sviralo, ajmo mi to probati skinuti ili napraviti nešto takvoga. Ako se slučajno zaboravi, a ja se nadam da neće, dogod bude ovakvih ljudi koji imaju želju i volju držati našu kulturu i tradiciju. Ogranak seljačke sloge Buševec, organizator ovog festivala, član je Svjetske udruge organizatora festivala, koju je priznao UNESCO. Mi smo članovi Hrvatske sekcije i jedni smo od rijetkih koji organiziraju u Hrvatskoj opći festival takvog oblika. Hvala Bogu, ušli smo i u te materijale koje se izdaju na svjetskom nivou i svi oni koji nas žele u svijetu naći. Velim, na taj način smo jedan mali Buševec upisali na svjetsku kartu organizatora festivala, što mislimo da nije mala stvar i nadamo se u idućoj godini dobiti službeni certifikat koji se dobiva kada imate 5 grupa, 5 dana, 5 manifestacija. Ove godine je u sklopu festivala održan i seminar za svirače tradicijskih glazbala, koji je vodio Stjepan Večković.
glazbom završavamo današnju emisiju. Ako ste nešto propustili, potražite nas na portalu i Facebooku Kronike Velike Gorice. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!